Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Za mnoge građane Hrvatske jedna od najboljih demografskih i gospodarskih mjera koje je ova vlada pokrenula upravo je subvencioniranje stambenih kredita za mlade. Prošle godine kroz ovu mjeru realizirano je odobreno točno 2320 zahtjeva za subvencioniranje kredita, za što je država osigurala 17,5 milijuna kuna. Dvostruko više u pripremi je ove godine, a nova šansa za sve potencijalne prijavitelje počinje od 3. rujna. Prema obavljenom natječaju, Slavonski Brod nalazi se u 6. skupini gradova po razvijenosti, a to znači da država plaća 36% mjesečnog anuiteta. Kamatne stope ove godine se kreću od 3,10 do 3,75%. Otprilike su slične kao u eurima i u kamatama. Ima desetak banaka koje su pripremile se i koje su aplicirale prema tim kreditima. Kao što je najavio ministar financija Zdravko Marić, ove godine isplata povrata poreza, odnosno velika većina novca, ako ne i sve, trebalo bi biti isplaćena do kraja kolovoza. Kako doznajemo, u poreznoj upravi sve teče po planu, pa tako i u ispostavi Slavonski Brod, gdje je svim obveznicima kojima su dostavljena rješenja već isplaćen povrat. Do sada smo mi izdali 12.000 rješenja u ovom posebnom postupku od 14.600, znači oko 82% je izdanih rješenja i u pravilu su oni svi dobili povrata poreza, a porezni obveznici koji nemaju žiro račune ili tekuće račune otvorene, koji su ostvarili svoje pravo na povrat poreza gotovinskim načinom, njima su također poslane uplatnice, odnosno isplatnice kojima će oni otići u FINU ili poštu i podići svoje novce. Smije li ratnik plakati? Naslov je autobiografskog dokumentarnog filma o mladom slavonsko-brodskom ultramaratoncu Krešimiru Šimiću, sinu hrvatskog poginulog branitelja, koji već dugi niz godina trči memorialni ultramaraton Zagreb-Vukovar. Film koji će premijerno biti prikazan 9. rujna u kazališno-koncertnoj dvorani u Slavonskom Brodu ima snažnu poruku. Krešimir je odrastao bez oca, no on nije posustao na putu svog života, već ga je odlučio svoju tugu i suze rasuti po cesti od Zagreba do Vukovara trčeći. Uz Krešimira za film su zaslužni njegovi kolege trkači Tomislav Marinović, Trail Trkač kao producent filma i Mario Bojić koji potpisuje režiju. Ideja je bila od ranih mojih godina u trkačkom svijetu, kada sam 2010. godine prvi puta istrčao ultramaraton Zagreb-Vukovar, tada sam ono rekao, Bože dragi, kako taj ultramaraton tako slabo odjekne, znači u našem svijetu sporta, jel? Onda sam to pripisivao, ajde možda trčanje nije toliko popularno, ali sama ta poruka tog ultramaratona, da se sjećamo naših poginulih hrvatskih branitelja, da se sjećamo djece poginulo u Domovinskom ratu, žrtve našeg hrvatskog naroda, Ovčare, Vukovara. I ja sam onda silno htio nekako to prenijeti na filmsko platno i nekog sam mislio, ako to prenesemo na film, da ćemo tako najlakše doći do velikog broja gledatelja i velikog broja ljudi koji ćemo upoznati sa tim ultramaratonom. Ljetne pripreme nogometnih klubova privode se kraju, te će ovoga vikenda svi krenuti u svoja prvenstvena natjecanja. Od sva tri kluba iz Brodsko-posavske županije u 3. ligi Sjeveroistok samo će Oriolik iz Orjevca novo prvenstvo otvoriti s gostujućom utakmicom. Ekipa trenera Braslava Ostojića ide u Belišće kod istoimenog domaćina kojeg je ovog ljeta preuzeo osječki trener Davor Rupnik. Trener Oriolika Braslav Ostojić u pripreme je krenuo 23. srpnja, te na popisu ima 20 nogometaša. Međutim, bilo je promjena u dolascima i odlascima. Od novih imena među crvene su došli Antonio Jurević, Patrik Mijić, David Turkalj, Josip Majsorić, Gabriel Didović, Ivan Blatančić i Mirza Jašarević. Pa očekujemo stvarno da ćemo možda ostvariti bolji rezultat nego prošle. Nisam bio ovdje prošlu sezonu, ali imamo se da sam se već dobro uklopio u ekipu, dečke već sve poznajem i uigrali smo se. Mogu reći da smo se uigrali, da smatram da ću možda zabiti dovoljno golova. Sad ovisi, ne ovisi sve o meni.
Do kraja dana očekuje nas većinom sunčano i vruće, ali nestabilno vrijeme. Vjetar slab, najviša temperatura zraka uglavnom od 30 do 35 Celzijevih stupnjeva. Evo bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Želimo vam ugodan nastavak dana.